Trika trak, trika trak. Kad bi barem u školi umjesto dvojki jedinica dijelili trika trak. Pa kad se mame vrate sa roditeljskog da kažu samo trika trak. Ali ništa od toga. U školi su ocjene, a oni su đacima plaća za njihov trud. I tako je bolje. Ocjene, to je naziv skladbe za koju je stihove napisao Viktor Mihaljević, glazbu i aranžman Zoran Blagojević, a pjevaju Kristina Knežević i Iva Kruhek. Jedan aplauz za Kristinu i Ivu. Sada ćemo vidjeti u pjesmi koja se zove Koka i jaje.